Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Preminula je Alma Suljić, 26 godina. Druga djevojka koju je u petak na večer 26. maja na Marijin dvoru u Sarajevu automobilom udario Armin Berberović. Ona je proteklih nekoliko sedmica bila u kritičnom stanju i pod budnim nadzorom ljekara na kliničkom centru, ali nažalost nije uspjela izdržati nakon fatalnih povreda koje ju je automobilom nanio Berberović te je sinoć preminula. Podsjećamo, Berberović je uhapšen dan nakon stravičnog događaja. Tužilaštvo kantona Sarajevo je 22. juna uputilo zahtjev kantonalnom sudu za produženje pritvora na još 2 mjeseca. Berberoviću je tada utvrđeno da je vozio pod dejstvom alkohola, brže od ograničenja i bez položenog vozačkog ispita. Preminula je Alma Suljić, druga djevojka koju je u Sarajevu automobilom u alkoholisanom stanju bez vozačke dozvole udario Armin Berberović. Alma je zadobila teške povrede opasne pod život, a nakon mjesec dana borbe njeno tijelo nije izdržalo. Izgubljen je još jedan mladi život, a Bosnu i Hercegovinu ponovo je obavila tuga i razočarenje. Nakon Almine smrti oglasili su se iz tužilaštva kantona Sarajevo sa novim informacijama. Postupajuća tužiteljica tužilaštva kantona Sarajeva izdala je naredbu za obdukciju tijela kako bi znali tačan uzrok smrti. Istovremeno, prije 2 dana tužilaštvo je predložilo i produženje pritvora osumnjičenom Arminu Berberoviću zbog teškog krivičnog djela protiv sigurnosti javnog saobraćaja sa 2 smrtne posljedice. Aida Spahić, majka Azre Spahić, koja je nakon nesreće preminula na licu mjesta, emotivno se oprostila od Alme sa porukom da će ona i Azra vječno živjeti u njihovim srcima. Duboko potrešeni i tužni, od Alme Suljić oprostili su se i iz Doma zdravlja Zenica, gdje je radila kao doktorica, sa porukom da je Almina smrt veliki gubitak. Iza Crvenog križa naveli su da će doktoricu Suljić pamtiti po iskrenom osmijehu i dobroti. Od Alme su se oprostile i kolege Medicinskog fakulteta te iz organizacije Bohemsa. Naša Alma je bila ponos Medicinskog fakulteta i zauvijek će ostati u našim mislima i srcima. Alminom smrću društvo nije izgubilo samo doktoricu medicine, već i lidera koji je mijenjao društvo oko sebe i činio svijet boljim mjestom. Draga Alma, nek ti je vječiti mir. Azri i Almi tekobne noći oduzeto je osnovno pravo, pravo na život. Njihov život stao je u najljepše doba. Azra, Alma, Selma, Edita, Dženan, David, Vedran i sva nedužno ubijena djeca vječno će živjeti u sjećanjima dobrih ljudi.